Dobar dan, dragi gledatelji. Evo nas u nastavku serijala o Hrvatskoj nižim ligama. U ovom nastavku bavit ćemo se sa područjem istoka i sjevera naše domovine. Za područje istoka imamo gosta koji se bavi tim ligama. To je Petar Čuljak sa portala Sportalo. Petre, dobar dan i dobrodošli na tribinu. Dobar dan, Josipe. Zahvaljujem se. Evo, počašćen sam na pozivu. Pozdravljam sve vaše, odnosno naše sadašnje gledateljice i gledatelje diljem Lijepe naše. Eto, Petre, vi uz to što pišete na Sportalu ste i trener u jednom od klubova. Dajte malo recite nešto o sebi da se gledateljima predstavite. Pa evo, da, to je vjerojatno taj link je Sportalo, da smo se čuli i kontaktirali, jer imamo dojam da je ovdje na regiji baš nedostaje nekakav portal ili platforma na kojoj bi svi ljubitelji nogometa i sporta općenito mogli doći što prije do informacija. A pokrenuli smo to onako više iz hobija, kolega Mijo Jozić i ja, i to pomalo prerasta u ozbiljan posao. Brojnost, čitanost raste i malo mi to sad ne da je problem, nego baš je i zadovoljstvo. Pa evo, pokušamo se mi širiti, raditi još više, pronaći evo malo i nekakve izvore nove financiranja, zaposliti što više ljudi, daj Bože da bude još praćeniji. Ali evo, inače, i link s trećom ligom je svakako moje trenutno zaposlenje. Trener sam u trećoligašu Kutjevu iz Kutjeva, pa mislim da mogu i objektivno i reći o većini klubova. Inače sam i pratio dugo godina kao izvjestitelj sportskih novosti, pa mogu reći da poznam većinu klubova i većinu kolega trenera svakako. Iako se ne smatram da sam ja najpozvaniji da pričam o ovoj ligi, ima tu puno više starosjedilaca i trenera i krasnih ljudi koji su u klubovima predsjednika, sportskih direktora, ali evo, ja ću se truditi biti maksimalno iscrpan, objektivan, da malo predstavimo javnosti šta se događa ovdje na našem trećeligaškom istoku. Eto, dobro. Možemo onda krenuti zapravo od vrha, od NK Osijeka kao nekog lidera za to područje. Završila je sezona, Osijek je izgubio tu odlučujuću utakmicu od Lokomotive i na kraju nije uspio osvojiti drugo mjesto. Međutim, Osijek se čini kao predvodnica tog nogometa u Slavoniji. Kako vi vidite NK Osijek u ovom trenutku? Da, ne samo da se čini, on to je, uistinu, ovo je i za mene osobno razočaranje, jer svi smo to priželjkivali, nadijali, da pače, što bolje kotira jedan naš slavonski klub, svima će nam biti bolje. Uzmimo samo stvar što Dinamo radi za sve te prvoligaše, sa svojim plasmanima u Ligu prvaka donosi novac, donosi slavu, publicitet, sve to može i Osijek. Evo, nažalost, ostali su malo kratki, iako realno nije to baš niko ni očekivao uoči ove nastavka nakon korone ovog dijela sezone, da će oni biti evo do zadnje minute u igri za to drugo mjesto i ligu za prvaka. Ali ono što se događa u Osijeku je za mene i fascinantno i doista za svaku pohvalu, jer evo, ja poznam i pratim situaciju u tom klubu prije nekoliko godina. To su jedva su ljudi preživljavali, imali za plaće. Ovo što se danas događa je stvarno za svaku pohvalu. Evo, ja ne mogu dočekati da vidim to otvorenje. Nadam se da ću biti prisutan na Pampasu, jer to što se gradi vjerojatno neće nigdje biti u Hrvatskoj. Takav komfor i takav lijep stadion. Nadam se da će to prepoznati i naši ljudi u našoj krovnoj organizaciji nogometnoj, pa da će nam što češće davati priliku gledati reprezentaciju. Jer mislim da je ovdje reprezentacija jako dobro ugošćena, ne mislim, nego znam da je to tako i sve su kritike, sve su pohvale bile doista krasne. Nadam se da ćemo češće gledati naše vatrene. Osim toga, Osijek je perjanica dugo godina i po toj školi nogometa, koja redovito evo izbacuje krasne i dobre pojedince, ne samo za Osijek, nego i za susjedne klubove, pa i čitavu regiju. Tako evo, ja imam čast od danas, nadam se da će biti registriran i igrač našeg kluba, mladi Denis Stojanac, koji je prošao Osijeku u školu nogometa. Tako evo, znači, Osijekova škola pruža prste i malo dalje, ne samo od Osijeka. Mislim da su na jako dobrom putu. Nadam se evo, da pošto nisu ove godine, da će malo više sreće biti na godinu.
kolegi Kuleševiću želim svu sreću, nadam se da će ostati evo u sedlu i pokuša dovesti u novoj sezoni Osijek do Lige prvaka. Jasno. Možda se u toj cijeloj priči oko izgradnje u fokusu medija je najčešće taj stadion, međutim jednako bitno je taj cijeli kompleks i kamp koji će biti na službi školi nogometa za njihov rad. Naravno, jer to jedno bez drugog ne ide, to su svjesni svi klubovi, evo i mi u svom trećeligašu Kutjevu polažemo jako puno pažnje tome, evo izborili smo se za kvalitetnu ligu. Osijekovi igrači igraju prvu ligu gdje su redovito u završnicama, osvajaju prvenstvo, osvajaju kupove, dolaze do seniora kao dobri afirmirani igrači. Osijek ima i tu svoju drugu momčad koja je zapaženo igra drugu ligu, tako da se ti igrači nakon tog perioda odrastanja u tim omladinskim selekcijama ne izgube, jer to je najosjetljivije, to je ta senzibilna faza gdje puno mladih nogometaša nestane jednostavno ili se raštrču niže lige, pa više to nije takav rang i zahtjevi treniranja i rada. Ali evo, kroz tu drugu momčad još uvijek u nogometnom klubu Osijek gaje i odgajaju mlade igrače koji bi danas sutra mogli biti nositelji igre u prvoj momčadi, a to je zorno prikazao evo bivši trener Skender, koji je praktično pola ekipe povukao za sobom iz druge momčadi kad je preuzeo prvu, što se pokazalo kao pun pogodak, dobitna kombinacija, malo se sve se pokrenulo, živnulo. Znači ti igrači doista imaju i dobre uvjete za rad i dobre uvjete za napredak i sigurno za nekakvu proligašku karijeru, a nadam se evo i veću. Samo pogledajmo Šutala, koji je krasan transfer. Mislim da u Osijeku ima još takvih i dobrih igrača. Evo, malo mi je žao što nisu na kraju ove ključne utakmice bili kompletni i što nije bilo gledatelja. Mi smo svi ovdje u Slavoniji razočarani, a šta je tu je, moramo poštivati odluke i ne vrijedi se. Kad smo kod te drugo B ekipe Osijeka, pa možemo malo odmah to prokomentirati i nastavno i same promjene u organizaciji natjecanja. Druga ekipa Osijeka je najbolje plasirana slavonska ekipa u drugoj ligi. Koliko postoje sad tu razne varijante? HNS je rekao da žele ukinuti te druge ekipe, pa je došla informacija da će one nastaviti svoj rad u trećoj ligi, jedinstvenoj koja se kreira. Što vi mislite o tome? Jesu li te B ekipe korisne ili bi bilo bolje te igrače dalje slati na posudbu u druge klubove? I da li je treća liga, jedinstvena treća liga pravo mjesto za te B ekipe? Pa postavlja se tu uvijek pitanje nekakve sumnje regularnosti u natjecanje. To je, ja mislim, jedini problem koji ja vidim. Evo, jer ta liga je korak iza prve lige. Igra se dobar nogomet, igra se zahtjevan nogomet, teži se k profesionalizmu. Nije to ni blizu profesionalizma. Znamo mi svi da se ti igrači i školuju i rade. Međutim, to je najbliži korak. Već rang ispod, ova treća naša liga je dobra, ali opet dva su koraka dalje. Iz te treće lige se također može u veći rang, čak i u prvu ligu. Bilo je to igrača evo, koji završavaju u Gorici iz Vihora, iz Jelisavca, tako da nije nemoguće i nije to loša liga, dapače, pogotovo za mlade igrače. Ali mislim da ove druge momčadi bi trebale igrati u toj drugoj ligi, ali opet nisam ja mjerodavan da se pozivam na to, je li to u redu ili nije. Međutim, znam da tu svi postavljaju pitanje regularnosti. Ali evo, to se opet rješava sa nekakvim brojem igrača, prijavom igrača u oči natjecanja, da se ne kalkulira u nekakvim ključnim utakmicama, pa idemo povući one najbolje iz prve momčadi. Jer to je ona glavna sumnja što može biti. Tako da bi ja ipak volio da oni nek igraju drugu ligu, ali baš da bude to ta ekipa. Znači, ne da igraju iz prve momčadi, nego druga momčad, drugoligaški igrači. Jer sigurno imaju bolje uvjete za stasavanje. Činjenica je da je razlika od ranga do ranga jako velika. Evo, to su na svojoj koži osjetili nogometaši BSK iz Bijelog Brda, pa evo sad i Cibalije. Ako nisu maksimalno spremni, ako u klubu nije idealna situacija, odmah je to borba za ostanak. Evo, po riječima kolege Krstanovića iz Bijelog Brda, nismo bili spremni u toj mjeri na drugu ligu. Jer ipak je to velika razlika. Treća liga i druga liga. Tako da bi treća možda baš bila za ove mlade igrače, još po godištu možda juniore, juniorskog staža, dok druga liga već je tu 20-23 godine, mislim da je idealna za stasavanje. E sad, koliko će to
promjena donijeti na bolje ili na lošije ako oni budu prebačeni u treću ligu, ne znam. Evo, očito mi svi tražimo nešto. Nije lako to uoči sezone reći ovo je dobro rješenje. Pokazalo se da evo dugoročno jedino dobro rješenje je ta naša prva liga. Ja stvarno moram pohvaliti, evo, gledajući utakmice Osijeka, gledajući utakmice sad pred praznim tribinama Njemačke lige, lige petice govorimo, ne vidim ja veliku razliku. I ovdje ima krasnih nogometaša, mladih nogometaša, potentnih, pa nije ni čudo da odlaze van. Mislim da mi bezrazložno podcjenjujemo sebe, svoju ligu i sve naše. Nije istina da je to tako loše. Žao mi je što je posjeta. Evo, posjeta je kod nas u Kutjevu puno veća, apsurdno je, puno veća nego na nekoliko naših proligaških stadiona. 500 ljudi je kod nas prosjek, 400 do 500 ljudi je prosjek, bude ih preko 1000 na nekakvim derbima. Mislim da bi se tim možda konforno, evo Pampas nudi to rješenje, pa ćemo vidjeti da li je to konfor nešto što nedostaje ljudima, da dođu malo sa obitelji, s djecom, da imaju, ne znam, grijane stolice, da imaju sadržaje. Svi ste, vjerojatno svi ti bio negdje vani na tim stadionima. To je čuda, to je mali grad. Ja. To je, ljudi rade promociju turistički, vode ljude. Ja. To je, ima se šta vidjeti, stvarno je komfort na visokoj razini. Mislim da mi tu trebamo poraditi na tome da je naša liga dobra, ali evo, infrastruktura, praćenje, promocija, evo, ovo je krasna stvar što vi radite. Ja sam stvarno zahvalan, evo, što ima mogućnost malo promovirati i naš slavonsko-baranjski nogomet kao i tu našu treću ligu. Evo, mislim da se tu može napraviti nekakav napredak. Jasno. Nastavio bi se, spomenuo si Bsk, nedavno sam bio u komunikaciji baš i s gospodinom Krstanovićem i Steinbrücknerom, obojica rade, u ovoj pauzi su radili na edukaciji za, ovaj, za program za video analizu, vidim da su dosta ambiciozni, kako vidiš njih u toj drugoj ligi? Mi smo, evo, moram priznati, i veliki prijatelji sportski, redovito igramo prijateljske utakmice. Od kad sam ja na klupi kutjevačkog treće ligaša, naša poveznica je naš igrač, kutjevački gradonačelnik Josip Budimir, koji je tamo proveo jedan dio svoje karijere. I evo, zahvaljujući tom poznanstvu, iz poznanstva sa gospodinom Vukovićem i mojim sa Denisom, uspostavili smo divne odnose i to je stvarno, evo, prekrasna stvar da klub iz jednog malog mjesta, koliko god to ljudi podcjenjivali, to je ipak Osijek. Nije to Bijelo brdo, selo sa, ne znam, nekoliko stotina stanovnika. Osijek je blizu, Vukovar je blizu, taj bazen ima uvijek dobrih igrača. A između ostalog, Brsk je specifičan i po tome što svake godine izmijeni dosta ekipe, ima u tom rosteru, stalno se nešto mijenja, stalno se vrti, dolaze novi igrači, željni afirmacije, željni slave, tako da je njima s te strane ta druga liga sigurno i olakšanje u odnosu na treću ligu, pa čak se ostvare nekakva prava i od ovih televizijskih prava, nešto sjedne i tu u blagajnu, mislim da je to pun pogodak. U odnosu evo na Osijek, naravno da je to malo i teže i vjerojatno puno više truda treba uložiti u Bijelom brdu, ali evo dokaz je i dolazak jednog Steinbrücknera koji je proslavljen igrač i veliki trener i moj prijatelj Denis svakako ima lijepo mogućnost i školovati se i učiti od njih i drago mi je da se školuje i za licencu evo, i za ovo što pričaš. Denis i ja smo stvarno dobri, evo, pozdravljam svog prijatelja Denisa ovim putem. Eto. Cibalija je prošle sezone završila pri samom dnu. Ta Cibalija nekako diljem Hrvatske ima navijače, pa i mi ono sa simpatijama gledamo, svi smo voljeli Cibaliju vidjeti u prvoj ligi. To se sad čini dosta daleko. Kakva je perspektiva Cibalije? Kod njih je perspektiva je uvijek dobra. Ja sam po prirodi veliki optimist, ja stvarno mislim da oni mogu puno više nego što sada daju i što pružaju gdje jesu. Mislim da je dobra stvar, evo što će i moj prijatelj, moram to tako reći, Petar Tomić, svi smo mi kolege i prijatelji, dobiti ponovo priliku voditi momčad ovaj puta u drugoj ligi, pošto je on bio taj koji ih je uveo u treću ligu, no kod njih je opet situacija je naravno zbog te financijskog oblaka, kako da kažem, na koje se nadvija za njih, uvijek je to malo teže i trenerima i igračima, naravno i atmosfera je drugačija i oko kluba i u klubu, ali mislim da njihovi navijači koji su doista jedni od najboljih sigurno u Hrvatskoj, ultrasi zaslužuju sigurno drugoligaša, naravno da su željni i ponovo vidjeti proligaški nogomet.
Naravno da se prvo trebaju rješavati ove stvari od temelja. Ovo što je na krovu je to što je, ali bolji temelj će sigurno stvoriti bolje uvjete i nadam se da će evo kroz koju godinu dogurati do prve lige. To je njihov plan, evo u razgovoru sa kolegom Tomićem, bez srljanja, bez naravno imperativa ove godine, kroz nekoliko godina stvori dobrog i stabilnog drugoligaša koji bi se mogao pokušati i boriti za prvo mjesto i naravno danas sutra izigrati u prvoj ligi, što im evo želim stvarno od srca. Evo zaslužuju, Vinkovci zaslužuju, Vinkovci su sportski grad, evo i ta Spačva igra Europu, nakon dugo vremena rukometaši, moji prijatelji Mečići tamo čuda rade, tako da mislim da Vinkovci zaslužuju prvoligaša nogometa. Da, slažem se. Ima li nekih naznaka i nekog igračkog ojačanja tog kadra uoči nove sezone ili je to još rana faza, jer baš kolege sa Juga su rekli još se prvoligaši slažu, pa to onda čekaju i sve ostale ekipe da vide gdje će koji igrači završiti. Da, jel prelazni rok sad, pogotovo za nas amatere, je ta slobodna šetnja do 31. srpnja, ali ove godine prilično dug, skroz do 10. mjeseca je mogućnost osnaživanja, popunjavanja redova i stvaranja pojačanja. Znam da treneri vole imati na prozivci sve ono što bi trebali imati, na što mogu računati, međutim, ovo je stvarno čudna i nenormalna situacija. Nas nisu ni na fakultetu učili kako se postaviti u doba korone, ali nismo imali taj izborni predmet, tako da se mi moramo svakako i snalaziti i odigravati utakmice u svim tim uvjetima, režimu epidemioloških mjera, stvarno nije jednostavno, osjeća se ta nekakva psihoza, jel? Nije baš ugodno, ali evo, imat ćemo zbog toga duži prelazni rok i sigurno će tu biti slaganje, preslagivanja još i kad prvenstvo krene, tih nekoliko kola, to će ući u 10. mjesec praktično do pola prvenstva. A mislim da baš neće biti tu nekakvih senzacionalnih transfera i da svakako treba, naravno svaki ozbiljan trener, će sebi složiti ekipu barem do prvog kola ono osnovno, pa ako baš uleti nekakav kapitalac, jedan ili dva igrača, nikoga neće odbiti, niko nije lud odbiti dobrog igrača. A mislim da će toga biti malo, većinom to može biti neko koji je nezadovoljan u svom klubu, ali mislim da još evo traje borba baš iz tog razloga što prvoligaši još nisu definirali svoj status. Osijek naravno stepenica niže, ima svoju drugu momčad, tako da nije ni Osijek sad toliko moćan i toliko kvantitativno može davati igrača, jer mora ipak ih usmjeravati u svoju drugu momčad. Tako da su malo zakinuti ti osječki klubovi. Meni je stvarno žao evo što su ti krasni klubovi sa dobrom tradicijom, sa igranjem u višim rangovima, Olimpija, Grafičar, Vodovod, Višnjevac, što ih nema evo ni u trećoj ligi. Imaju dobre škole nogometa. Kolega Buljubašić radi sjajan posao u Grafičar Vodovod s juniorima. Oni su redovito u završnici kupa, što govori dovoljno o ozbiljnosti rada. Međutim, evo, to je taj prilaz u seniorski nogomet gdje je naravno i infrastruktura, i financije, i igrači, ima tu puno stvari koje se trebaju posložiti. A danas evo imam osjećaj, nekako se svi umaramo od toga, umaramo se s drugim stvarima, pa nam je nogomet i sport postao ono malo naporan. Pa evo, nama je to želja i cilj stvarno sa ovim našim portalom dati malo pozitive, malo radosti svim tim klubovima, pogotovo amaterima. Mi smo se baš bazirali na amatere, pratimo naravno i Osijek i Cibaliju, Brsk, ali nama su ipak nekako draži ljudi iz Podgrađa, Vođinaca, iz Eminovaca, sve te manje sredine koje puno rade, puno više rade, ali sigurno su svi zauzeti sa svojim poslovima, a ovo im je ono baš obaveza koju vole, i sigurno daju isto truda kao i ljudi koji vode Osijek. Jasno. Marsonija nije uspjela u tim kvalifikacijama za drugu ligu? Žao mi je kolege Ostojića i gospodina Galovića i svih ljudi koji su evo, silno željeli igrača posebno. Gledao sam utakmice i to je onako, nijanse su presuđivali. Ne može se stvarno reći da je junak puno bolji. Općenito to su utakmice i teške i psihološki igračima. Evo, upućujem podršku ovim putem Ajdinu Memoviću koji je malo lošije reagirao, ali to se događa. Mislim, golman ima i najteže. Njihove su greške uvijek vidljive i skupe. I ja vjerujem da će se vratiti još bolji. Žao mi je jer Brod svakako, kao i što Cibalija zaslužuje prvoligaša, Brod zaslužuje minimalno drugoligaša. Pazite, Slavonski Brod je velik grad, Slavonski Brod je zaluđen nogometom. To je
to je toliko poznato, toliko očito i prepoznatljivo i malim nogometom i velikim nogometom. Ljudi obožavaju nogomet. Tamo su na Marsoniju su dolazili na kadetske i juniorske utakmice nekoliko stotina ljudi gledati kad su igrali prvu ligu. Tako da nam to sve govori o ljubiteljima nogometa u Savu. Zato mi je žao i zbog tih ljudi u krajnjem slučaju i zbog nas svih i zbog naših mladih igrača da imaju još jednu sredinu gdje bi mogli napraviti iskorak u nogometnim karijerama. Ali evo šta je tu je, svaki kraj je prilika za novi početak, tako da imaju oni, ali evo nažalost nisu uspjeli ostvariti prolaz u finale Kupa Županije. Očito je ta utakmica, odnosno te dvije utakmice ostavile su traga, sigurno nije to lako. Emocionalno pražnjenje je nastupilo, tako da nadam se da će kolega Ostojić smoć snage ekipirati se i voditi opet bitnu riječ u našoj trećoj ligi istoka. Uh-huh. Upravo te utakmice su zapravo pokazale koliki interes je i zapravo bio i dole na uzvratnoj utakmici i u samom Brodu. Bilo je, rasprodane su sve karte koje bio je smanjen kapacitet zbog koronavirusa. Mi smo baš pratili to putem na YouTube-u, na live-u je znalo biti po 3 tisuće ljudi, na HNTV-u su ljudi gledali, stvarno veliki interes je pobudilo to. Je, Josipe, doista je Slavonski Brod je pravi nogometni grad. Mislim, nije ni čudo, Marsonija je igrala godinama prvu ligu, tu su krasni igrači istasavali, prolazili kroz redove i obuku i pravi se tribina, ulaže se, nove su sjedalice. Žao mi je što taj trud nije nagrađen. Pratimo i mi svi, evo, mi svi navijamo naravno za naše slavonsko-baranjske klubove. Tu smo iz tog podneblja, mislim da je logično, ja joj nisam navijač ni Dinamo ni Hajduka, ja sam navijač Marsonije, navijač Cibalija, navijač Osijeka. Drago mi je svakako za svaki uspjeh Dinama, za svaki uspjeh Hajduka, radujem se, veselim se, jer indirektno evo, nosi uspjeh Dinama, nosi i Osijeku i Cibali, svima nama nosi puno, puno dobrih stvari i benefita. Marsonija doista zaslužuje makar drugoligaša. Mislim da će ove godine biti teško jer klubovi se opasno pojačavaju. Belišće je 100-godišnjak koji želi svom klubu podariti drugu ligu za ovu krasnu obljetnicu. Mislim da će biti puno, puno više konkurencije u borbi za vrh. Iako i ova godina nudila to, međutim, završila je tako i kako završila. Uz malo sreće, evo i Kutjevo je bilo dugo kola na prvom mjestu, nismo se mi ni prijavili, nismo se licencirali za drugu ligu, međutim, evo, možda da smo bili prvi, uvijek ostaje upitnik šta bi bilo kad bi bilo. Ali evo, ja stvarno želim i da Brod i da Belišće, da imaju drugoligaša. Ima ovdje u ovom bazenu stvarno krasnih igrača, ima tu puno dobrih škola nogometa, dobro se radi. Mi smo znali, evo, ja sam inače iz Pleternice, Pleternici su često dolazili na naš memorialni turnir Sesvete Rudeš iz Zagreba, klubovi koji su se uvijek onako malo čudili kako tu se igra bolji, čvršći nogomet. Djeca su tako odgajana kroz škole i mislim da je to nekakva još bolja stavka dobar temelj za napraviti dobru karijeru svakom takvom mladom igraču koji je tako odgajan. Baš su mi to evo, kolege iz tih klubova govorile da su pripremali uvijek ekipe, idete na utakmicu u Pleternicu, iako je to prijateljska utakmica, pripremite se na pravu utakmicu. Što treba biti tako? Naravno, poslije utakmice svi smo prijatelji, ali na utakmici bodovi se ne puštaju nikome. Jasno. Uz Belišće tu je Čepin u prošloj sezoni se pokazao kao neki konkurent za vrh. Hoće li oni uspjeti zadržati ekipu i taj priključak vrhu ili uz tvoje Kutjevo vidiš nekog drugog tu kao kandidata za vrh? Ma ovdje vjerujem u ligu barem 10 kandidata za vrh. To su sve jako dobre ekipe. Jedan Vihor iz Jelisavca koji je bio one sezonu prije bio na drugom mjestu, završio je debelo dolje u donjem dijelu. Sad se opasno pojačavaju, oni će opet biti sigurno u konkurenciji. Poznavajući gospodina Komaka, ne voli on biti gubitnik, ne voli biti pri dnu. Ali evo, Čepin je i veliko mjesto, Čepin je blizu Osijeka. Čepin ima jako dobrog trenera, jako dobrog sportskog direktora. Igor Tot je čovjek koji je 6 godina na klupi Čepina, a evo, to kruži anegdota da je slučajno postao trener, jer ga je slučajno ga je neko iz uprave nazvao, tako da ga mi u šali koliko ja on zovemo slučajnim trenerom. Ima sportskog direktora, doktora Ivicu Berakovića, koji radi sjajan posao i puno ga rasterećuje u
tako da mu je ove godine servirao dosta mladih igrača sa Krpan Babić Akademije. To su igrači koji su jako dobro školovani, prošli krasnu obuku i sigurno mogu biti od velike pomoći Čepinu u borbi za vrh. I Čepin je već nekoliko godina konstant lige u samom vrhu, tako da ne sumnjam da će oni ove godine biti u vrhu. Da li će to biti Kutija? Mi smo imali malo onako, nije stanje euforije, nego jednostavno išlo nas je sve lijepo, klub je rastao iz 2014. igrao drugu županijsku, klub raste i na planu infrastrukture, nama i nije cilj biti prvi, mi ne maštamo o drugoj ligi, nama je cilj biti sportaši, sportski prvi, mi želimo svakog pobijediti i tako se postavljamo i svaku utakmicu gdje god igrali, kod kuće u gostima, pa evo, to se isplatilo, to može biti naravno marš sa dvije oštrice, ne mora biti uvijek da će nas pomaziti sreća rezultati, no evo, nešto smo svi mi malo i pojačali, nešto oslabili, nešto pojačali, pa ćemo vidjeti gdje smo, ali tek smo krenuli s natjecanjem u kupu, imali smo u biti prvu utakmicu nakon dugo, dugo vremena, nije baš bila gledljiva, a što je razumljivo, nakon 6-7 mjeseci smo odigrali jednu pravu utakmicu za bodove, za nešto. No ima tu krasnih klubova, evo, ne znam, Đakovo je prošle godine isto, dolaskom kolege Bušića živnulo, ljudi jako, jako puno ulažu u klubu, infrastrukturu i sigurno će biti u vrhu. Jedan Vukovar koji se borio za opstanak, ja vjerujem da je sad kandidat za prvo mjesto. Strašno su se pojačali i u planu i uprave i puno rade i trude se, doveli su puno igrača. Evo jedan Bedem recimo koji je onako samozatajan klub, Josip Rajić Sudar ga vodi, radi jako dobre stvari. Evo sad ovaj vikend su osvojili turnir u Đaku u visokom pobjedom nad protivnikom iz svog ranga, što ne mora ništa značiti, jel? Ko igra u pripremama, u kakvim sastavima, u kakvoj su formi, nekako se ja više pouzdajem u ove klubove koji sad i nisu u nekakvoj formi da će ju tempirati za nastavak natjecanja. Tako da ima tu dosta graničar, evo i Županje je isto jedan klub koji je nekoliko sezona bio malo onako u drugom planu, u četvrtoj ligi, isto se plasirao kad i mi ovu sezonu, znači ovo je bila premijerna nama i njima sezona, kao i Utek Slogi, gdje je kolega Berarević radi sjajan posao, Naške s nama ušao, to su ipak gradovi, dobre, kvalitetne sredine koje imaju i mogućnosti, imaju infrastrukturu, sigurno imaju i dobre i sređene financije, tako da ja vjerujem da ima jako puno kandidata za vrh. Da, u biti možemo zaključiti da baš nitko sad ne spava u ovom trenutku, nego svi ojačavaju momčad, pa onda u tom kontekstu i tek kroz nakon nekoliko kola ćemo zapravo moći vidjeti ko se bolje snašao, a ko je možda krenuo malo slabije, pa ćemo onda napraviti još neki follow-up po tom pitanju, da sad ne spominjemo ko bi mogao imati probleme za osad, jer vidimo da očito svi slažu dobre ekipe. Je, svi se trude, svi rade, jer svjesni smo da više nemamo onaj zimski prelazni rok kad smo mogli nešto raditi, kad su igrači bili slobodniji, tako da što se sad napravi evo, do tamo početka prvenstva, kažem još koje kolo, to je to, jer teško ćemo na zimu moći dobiti nekog pravog igrača, ne mi, nego bilo koji klub kapitalca koji bi mogao napraviti veliki doprinos svoje momčadi. Tako da mislim, teško je to prognozirati, jel? Da mi to možemo i znamo, svi bi se obogatili brzo na kladionicama. Ali baš u tom je draž, to uvijek neko iznenadi, neko podbaci, to je ljepota nogometa, to je ljepota te igre, jel? Nikad se ne zna ko će pobijediti. Malo podcjenjivanja, malo lošiji pristup, malo lošije pripreme mogu jako puno usmjeriti klubu u natjecanju, a isto tako dobar početak, evo nas koji smo bili outsideri, niko nas nije ni vidio da smo uopće u gornjem dijelu tablice, mi smo bili najduže na prvom mjestu, tako da ima nogomet svoje čari, vidjet ćemo kad krene natjecanje. Da, koji su, postoje neki još ambiciozni klubovi ispod trećeg ranga kojima je cilj da dođu iduće sezone u to natjecanje, kako tu stojimo? A to je onako malo, čudno je naše razmišljanje, jel, kad klub uđe iz niže lige u višu, on je onako, jel,
općenito predodređen kao topovsko meso, ali borit će se za ostanak. Evo, onda mi tu malo, i mi Graničar smo napravili jako dobar rezultat do ove pauze. Žao mi je onda da ljudi misle da je liga zbog toga loša. Ja to mišljenje ne dijelim. Ponavljam da se iz ove treće lige odlazi u prvu ligu. Ne treba podcjenjivati ništa. Naša prva liga, ponavljam, je jako dobra. Ako igrač iz treće lige može otići u prvu ligu, onda i ta treća liga dobra. E sad su novi su treće ligaši, Slavonac iz Bukovlja i Valpovka. Mi smo igrali utakmicu u Valpovu. Ljudi puno rade, puno ulažu u klub. Sređena je slačionica, objekat. Vjerojatno neće stati na tome. Imaju veliku podršku svog gradonačelnika Matka Šutala, koji sam nogometaš, još uvijek igra nogomet u Marijančacima i naravno da to voli i podržava. Tako da ja mislim da će i Valpovka imati zapaženu ulogu. Vodi ju Goran Brkić, bivši proligaški igrač koji stvarno zna i može pokazati svojim igračima puno toga. Kao i u Bukovlju Mario Petrović, koji je i pečen i varen i ne znam kojim nogometom se on nije bavio. On još uvijek igra futsal za Brod 35 i kapetan je i zabija golove. Ne znam gdje je tom vječnom mladiću kraj, ali on isto tako zna okupiti dobre dečke, zna okupiti baš te haklere koji jako dobro barataju loptom, imaju te vještine i sigurno neće tamo biti lako nikome uzimati bodove. Tako da, evo, god se pojavi je dobar. Tu su bili na pragu toga i Mladost iz Satnice Đakovačke, koja je strašno dobro vođena. Mladi stručnjak Denić je napravio predivnu stvar. Evo, bili su jako blizu čak nekakvih i spominjali se ili kvalifikacije ili bi oni išli čak i direktno u slučaju da je Marsonija otišla gore. Znači, evo, tu su oni u čekaonici, recimo, kad me pitaš za sve te klubove. I u toj četvrtoj ligi ima jako dobrih klubova. Ne znam, Dilj iz Vinkovaca, Radnički iz Meca. Svi su oni tu bili u vrhu i u borbi i svako od njih mogao biti umjesto Valpuke. Ne znam, evo, Bukovlje s ove strane, Brod, Požega, podijeljene su te lige na dvije, ali Međužupanijske, da. Da, ima tu dobri klubova, ima tu i dobri sredina, ali evo, najviše se prepoznaju te sredine koje naravno imaju podršku svojih lokalnih samouprava, lokalne zajednice, jer bez toga jako teško ide. Sve manje je sponzora, sve manje ljudi koji sami žele ulagati svoj novac, a očito idemo k tome da se traže šejci i bogataši iz Mađarske, ne znam odakle, da nam malo pomognu, poguraju, malo daju vjetar u leđa. Teško možemo očekivati od firmi, od ne znam čega, jer ako nema klub podršku grada, svoje zajednice, općine, jako teško može funkcionirati. Ali nije to seniorski pogon, ljudi se malo tu gube i zaboravljaju da su to stotine djece koji treniraju, koji trebaju loptu, koji trebaju čun, koji trebaju marker, koji trebaju toplu vodu, koji trebaju sok. Velike su to investicije ako klub želi raditi ispravno i ulagati u svoju budućnost. A puno, kažem, ponavljam, puno je dobrih škola nogometa na području Slavonije i Baranje. Nije ni čudo da unatoč velikom broju odlazaka i velikom broju s djecom još uvijek se pronalazi talenata. Ja se mogu složiti s tim da je kvaliteta malo opala, baš iz tog razloga jer je kvantiteta sigurno manja, ali opet tu ima strašno dobrih igrača. Evo, jedan Mario Mandžukić je igrao u Željezničaru koji se sad, nažalost, ne ugasio, nego jednostavno morao je zbog financijskih problema vjerati u najnižu ligu. On je stasao u tom Željezničaru igrajući četvrtu ligu kao mlad igrač, tako da svakom igraču ne treba biti ispočasti igrati i ove niže lige, jer tu stječu i tu nekakvu čvrstinu i nekakve još dodatne stvari koje ne mogu u juniorskom ili u nogometu u ovim mlađim kategorijama i svako od njih može postati pravi igrač, svako od njih može napraviti karijeru. Nije istina da mora imati nekoga, da ako ih mora gurati, onda oni nisu za to. Naravno, treba imati malo i sreće, treba imati i pomoć i biti u pravom trenutku na pravom mjestu, ali u principu sve se svodi na da su oni dobri, da su oni pravi, jer samo u tom slučaju mogu postati pravi igrači.
Tako je. Koji su sad pred kraj razgovora da možda popričamo o možda nekim organizacijskim problemima ili slično, o čemu s čime se susreću klubovi u tom rangu. Znam da uvijek znaju biti te malo priče o troškovima koje kakvim službenih osoba i to uvijek klubovima malo bude rak rana ili neki drugi problemi koje bi možda istaknuli za taj dio. A sve, to su sve troškovi. Troškovi za suce ili troškovi za prijevoz ili troškovi za opremu. Sve su to troškovi koji moraju jednostavno biti ukalkulirani u proračun kluba i koji klub prema svojim mogućnostima rješava i reagira. Jesu to problemi, je to stavka, ali ponavljam, nije to sad baš tolika stavka da se sad klub će se ugasiti, jer ne znam, prestati natjecanje, ne može plaćati suce. Evo, mi tu stavku recimo možemo pokriti komotno sa navijačima. Nisu svim klubovima baš toliko brojni navijači, ali evo, gledajući ovu treću ligu ove sezone, mi smo imali u gostima jako lijepu posjetu. Znači, evo, i to je nekakva mogućnost gdje se puni proračun. Mislim da to nije baš nekakva stavka o kojoj bi sad trebali raspravljati, da je to sad ključna stavka, da se tu nešto mora raditi. Svakako bi bilo divno i krasno kad bi klubovi dobivali pomoć ili bili su financirani od naše krovne organizacije, ali ne znam, evo mi u razgovoru već od prije smo imali često te upite o pet izmjena. Recimo, kolega Rupnik iz Belišća je tu malo i vizionar i ima baš i lijepe ideje. On je to i predlagao, ja sam to s njim i komentirao. Evo, izgleda nas je nužda natjerala na to. Evo, to je, mislim da je to potreba. Za tu treću ligu gdje nisu to klubovi koji imaju 12-13 igrača, pa nije ni potreba. To su klubovi koji imaju po 20-ak igrača, koji imaju, treneri imaju slatke brige kog poslati na tribinu, kog staviti na klub. Ne samo govoreći o prvom sastavu. Tako da mislim da ovih pet igrača, pet izmjena je nužno za ovu ligu. Napredak mladih igrača, jer u principu mi treneri imamo dvije izmjene, nemamo tri nego dvije, jer onu jednu uvijek nekako čuvamo za ne daj Bože da se neko povrijedi. Znači, taj igrač dobije obično 10 minuta, 15 ili 5 ili jedno ako je taktička zamjena, što je premalo. Tako da s ovim ćemo sigurno dobiti nešto. Evo, iz našeg saveza ovdje Slavonsko-baranjskog stiže jedna krasna inicijativa od gospode Ante Vučemilovića mlađe, gospodina Željka Bela, o povratku ovih dvojnih registracija, što mislim da je pun pogodak i da bi to olakšalo brojnim klubovima. Možda se to pokaže loše, to je bio predmet spora i razgovora, ali evo, ja gledajući kroz prizmu kluba, meni treba mladi igrač, a treba i onom klubu koji je u okolici recimo grada Kutjeva. Pa zašto ne bi on i bio i ovdje i ondje. Zašto ne bi imao minutažu po potrebi koliko god. Ovako će mu propast vikend ako je ovdje na klupi, ne igra dovoljno i nema mogućnost da to ispravi. Mislim da baš zbog takvih mladih igrača i ne treba to baš ograničavati na nekakvu dobu, ne znam, 18-20 godina, ja bi to malo i povisio, jer ima i tih igrača koji u toj dobi još uvijek mogu nešto napraviti sa svojim karijerama, koji su i bitni, a možda ne mogu ni igrati jer moramo zadovoljiti naravno i kvotu mlađih igrača, možda na klupama klubova sjede bolji igrači, ali mora igrati tri mlađa, što je naravno pohvalno, ja bih volio da ih i više bude u prvom sastavu, jer na taj način i nama trenerima je skinuo teret s leđa, zašto taj mali igra, zato što mora, a zašto ga ne vadiš, zato što ga moramo iscrpiti, pa eto, nakon godinu dana ili dvije kažu pa vidi kako je taj mali stasao odličan, a ne bi to da to zakon ne nalaže. Tako da evo, ima tu i problema, ali ima evo, mi smo ljudi, očito samo gledamo negativno. Ja vidim i u tom našem savezu jako dobrih, lijepih stvari, o Osječkom govorim, pozitivnih, i želja mi je da idemo naprijed. Želja mi je evo, da kroz evo i moj posao i ovaj novinarski, nismo mi novinari, ponavljam, mi smo amateri, mi to radimo u principu jer nema ko. Evo, doslovce je tako, meni je žao, ja bih volio da to rade i profesionalci, da to bude bolje i ozbiljnije, mi ćemo se truditi da bude, ali probamo, evo, pokušamo biti malo pomoć klubovima, prozoru svijet, dati nekakve informacije, sugestije, možda nismo u pravu, možda griješimo, naravno da svako ima svoje mišljenje, ali evo, nešto se uvijek može malo napraviti, popraviti. Mene recimo osobno smeta taj kazneni udarac.
koji obično na kraju prvenstva svi to broje koliko je, koji imaju kaznenih udaraca, koji je presudio utakmicu, da se i to možda u budućnosti nešto tipa u futsalu je to krasno riješeno. Pa to bude tih deseteraca koliko hoćeš na utakmicu. Zašto se ne bi ovdje nešto tako, govorim teoretski naravno da je to vjerojatno neizvedivo, ali iz mog kuta meni je žao da jednu utakmicu riješi nekakav sumnjiv kazneni udarac u utakmici gdje oba dva kluba zaslužuju po 3 boda. Tako da evo, ima uvijek nekakvih ideja, ima dobrih stvari, ima naravno problema. Gradovi rješavaju puno toga dajući evo, svojim klubovima i rješavaju prijevoz. To sam čuo od puno klubova, tako da je tu velika stavka i pomoć, ponavljamo, tih lokalnih zajednica, gradova. A u principu uvijek je najveći problem i poraz i nedostatak bodova. Sve se ovo nekako uspije i riješiti do ove sezone do kraja. Jasno. Eto, Petre, zapravo ovo je bilo odličan završetak našeg razgovora. Hvala ti što si nas uveo u problematiku treće lige Istok. Nadam se da će ove naše emisije o nižim ligama postati neko pravilo jednom ili dva puta u polusezoni, tako da nadam se da ćemo se opet čuti da malo porazgovaramo. Hvala vam lijepa na pozivu i zahvaljujem se stvarno, iskreno se zahvaljujem jer smo na istom tragu praćenja i afirmacije nogometa i sporta. Ja bih volio da se ne čujemo, iskreno, jer ima jako puno krasnih ljudi u ovoj ligi, ja ću biti rado evo, link i preporučiti, ima ih stvarno koji imaju šta reći, koji mogu šta reći, koji imaju vjerojatno i bolje vizionarske ideje od mene, pa nek se čuje njihov glas. No, ako ne bude, ja ću se evo rado opet odazvati. Evo, želim svim klubovima, slavonsko-baranjskima, puno uspjeha, neka završe ovu čudnu započetu sezonu, nek nas ne poremeti ništa, nikakva viša sila. Želim svim trenerima puno fair sportske borbe, naravno svom Kutjevu najviše uspjeha i želim da ponovimo makar u blizu onoga što smo napravili ove sezone, naše premijerne nakon 25 godina neigranja u trećoj ligi. Eto, hvala lijepo, Petre, na gostovanju, a vi, dragi gledatelji, ostanite s nama jer prelazimo na treću HNL Sjever. Na kraju balade bavimo se središtem Sjever i u goste nam je došao Nikola Lukman s portala Međimurska sportska mreža. Nikola, dobar dan. Dobar dan. Evo, kratko, prije nego se bacimo na materiju, Međimurska sportska mreža, od kad postoji, čime se bavi, kako možete malo opisati to? Pa evo, mi smo vrlo mladi portal koji je prije 2 dana proslavio tek drugi rođendan, ali imamo puno pratitelja, pratimo sve sportove to je sve sportove u Međimurju, znači baziramo se na 21 sport, ne pratimo samo nogomet, ali daleko najviše publike imamo u nogometu, tako da smo i tu najviše fokusirani. Aha. Dakle, hvale vrijedan projekt i izbor informacija o sportu za sve Međimurce, a i šire. A i šire, jer je tu i treća HNL Sjever i 4. Međužupanijska Čakovec Varaždin, tako da nas ima. Dobro, da se bacimo na naš današnji zadatak. Rekli smo da ćemo preći na ti, pa možemo i tako. Znači, Slaven i Varaždin su predstavnici središta Sjever u prvoligaškom društvu. Završili su jedan do drugog, Slaven 7. uobičajeno već zadnjih godina i Varaždin u toj čudesnoj drugom dijelu 8. Kako vidiš taj njihov uspjeh, neuspjeh, kako bi okrenuo? Evo, krenut ću s Varaždinom koji je stvarno nakon korona pauze napravio čudo. Samir Toplak je to dobro posložio. Ekipa je ono, vidi se i po videima, po sažecima da stvarno igraju lijepi nogomet. Rezultat ih je poslužio, vjerojatno im je ta korona jako dobro došla, da su se posložili, mada nisu svi trenirali zajedno, ali vjerojatno je ta neka veza dobra se pojavila. A Slaven Belupo je već tu standardan, ništa novo za njih, mada već ja osobno očekujem neki iskorak, ako je mogla Gorica, pa se tu pojavi Lokomotiva, a Slaven Belupo isto ulaže neke novce, više definitivno od Varaždina, tako da bi već bilo vrijeme da i oni naprave neki iskorak. Da, možemo... Nakon dužeg vremena.
Možemo reći da su zapravo jedan i drugi klub igrali jako dobar nogomet na kraju. Pa da, Slaven jako zanimljiv nogomet igra. Prvi put sam Slavenu živo gledao protiv Dinama. Znači, mislim da je to bilo otvorenje sad zimskog prvenstva i stvarno je bilo ono, užitak ih je bilo gledati. Oni igraju, golman uvijek stavlja loptu na pot, pa tu krene paradski. Znači, nema nabijanja, nego samo kroz pas igru žele doći do završnice. Varaždin, publika nikad nije bila sporna, uvijek je postao zanimanje za nogomet. Vidimo i u Koprivnici sve više i više, zadnje utakmice, unatoč i koroni i svemu, sve više ljudi dolazi gledati taj klub. Ma da, Varaždin i u drugoj ligi, kad tu bili, je bilo stvarno uvijek preko 3000 gledatelja, 2-3000 u prvoj ligi također. I tamo ono, živi se nogomet u Varaždinu. I onaj neki ugođaj kad dođeš na stadion je već pravi nogometni. Uh-huh. Pa zapravo za cijelo to onda područje imati dva prvoligaša gdje zapravo je zapravo i poticaj sigurno mlađim igračima u klubovima nižeg ranga da ih možda i primijete i dovedu. Ma da, sjever je mali, ali tu smo radišni ljudi. Ljudi vole raditi, da li bilo to u nogometu, rukometu ili bilo kojim ostalim granama, tako da se trude i tu će uvijek biti prvoligaša uh-huh. na sjeveru. Jedini drugoligaš sa područja središta sjever je Međimurje. Završili su 11. prošlu sezonu. Kako se Međimurje priprema za novi nastavak sezona, za novu sezonu? Nova sezona, novi trener, vrlo ambiciozni Goran Vincetić. Ima iza sebe dobre rezultate u prošlim klubovima. Promijenio se dosta kadar, još se i radi na tome. Znači, došlo je sigurno novih 10 igrača. Tu trenira 30 igrača, a većina ih je na probi. Tako da bude to neko novo Međimurje, nepoznanica za sve, jer još uvijek nisu odigrali niti jednu pravu prijateljsku utakmicu. To ako, ne znam ako ste upoznati da sa Nedelićem su odigrali samo prvo poluvrijeme. Pa su odigrali međusobno i tek bi za vikend trebali sa Dubrovom. Tako da, vjerojatno ni oni sami ne znaju na koji su, to jest na čemu su i čemu bi mogli težiti u sljedećim sezonama. Trener Vincetić je vrlo ambiciozan, koliko čujem od njegovih suradnika. Stvarno živi nogomet od 0 do 24. Najavljuje prvu ligu i to svakom njegovom i na Facebooku i na svim njegovim postovima, on najavljuje prvu ligu u svim intervjuima, najavljuje prvu ligu, znači juriš, najavljuje povratak publike, ajde, Međimurje gleda 400 ljudi, 400 do 500, to sa trenerom Lepenom se nešto povećalo, pa su dolazili, on najavljuje do 4000 ljudi da će dolaziti, tako da vrlo zanimljiva sezona, raspored, jučer je plenum bio, ja mislim, raspored za početak im je dobar. Prvo je Rudeš kod kuće, pa je Cibalja u gostima, Dubrava kod kuće, tako da ako ih posluži, mogao bi to biti jako dobar start. Da, s drugim kolegama sam razgovarao i zapravo su svi istaknuli da za sad još niko u toj drugoj ligi, kao kako je jasno recimo pred 2 godine Varaždin ili prošle godine Varaždin, odnosno Šibenik, kako su istaknuli jasne ambicije da idu gore. Još ove sezone nismo vidjeli nekog ko je jasno rekao mi želimo gore. Možda je to baš prilika za Međimurje ako se stvari poslože, ako se krene u prvenstvo dobro, da možda se to do kraja pretvori u stvarno u prvoligaški klub. No da, ali sezona je duga, 34 kola. Biće stvarno teško i radi se tu i na pomlađivanju momčadi, bit će dosta mlada ekipa, tako da stvarno željni dokazivanja. Kako Međimurje stoji po pitanju te infrastrukture u samom klubu, posloženosti, financija, škola, kako tu funkcioniraju? Pa što se tiče infrastrukture, stadion vodi grad Čakovec, tako da tu Međimurje nema ni priliku da uloži nešto, ali grad Čakovec je to dobro posložil. Nove sjedalice su, nova atletska staza je oko stadiona, tako da izgleda stadion. Sad se gradi i umjetna trava, prva u Međimurju, znači nemamo niti jedan teren, veliki teren s umjetnom travom. Sad bi trebalo do kraja 8. mjeseca i to doći. Tako da uvjeti što se tiče treniranja su dobri, mogli bi biti puno bolji naravno, ali
mi to što imamo, s tim se zadovoljavamo. Tako da, što se tiče škole nogometa, tu igraju kadeti i pioniri, igraju prvu ligu, to je jako dobro posloženo. Što se tiče škole nogometa, sad nešto šteka s juniorskom ekipom, ali vjerojatno će i to posložiti. Financije, pa nigdje nije lako, vjerojatno nije ni tu u Međimurju. Tu stvarno treba spomenuti gospodina Uršanića koji puno ulaže svog novca u klub, da klubu bude dobro. Tako da, sponzori neki su tu, ali... Da, znači očekujemo neku pozitivne rezultate od Međimurja svakako ove sezone. Pa po najavama bi sigurno morali biti, a sad kad loše krene, nema već ni pozitive, nema ni publike odmah. Počinju na Facebook stranici protiv Međimurja i to, tako da. Dobro, mladost Ždralovi, pitanje je bilo licence, stoga nisu nastupali ovim kvalifikacijama nedavnim. Postoji li tu neka buduća želja da se ta licenca dobije i da se ide u rang više? Oni sigurno imaju ambicije i po najavama njihovog glavnog sponzora da imaju ambicije za drugu ligu, a i u budućnosti da bi igrali prvu ligu. Radi se i neki projekti za stadion, proširenje sjedalica. Tako da vjerujem da će Ždralov jednog dana biti sigurno druga ligaš. Znači, momčad iz prošle sezone je ostala na okupu, neka pojačanja? Pa, doveli su kapetana Bjelovara, što uvijek tu povlači neke trzavice, ali koliko vidim da su odnosi puno bolji u Ždralovima i Bjelovaru nego prijašnjih godina. Ali ekipa je tu mlada, oni nemaju baš neke iskusne igrače, oni isto žele igrače mlade, željne dokazivanja, pa da onda kroz mladost naprave neki uzlet u karijeri. Uh-huh. Polet će tu biti veliki, veliki kandidat isto za sami vrh. Oni su Polet za treću ligu stvarno ima strašnu ekipu. Kolega iz prve emisije je govoril za Benka i Glavicu, ali nisu došli. Nisu još, ali mislim da ni neće, koliko sam upoznati situaciju u klubu. Oni su zaključili kadar, tako da stigao je Dino Škvorc, prvoligaški igrač, igrao i Belgija, Izrael, tu par klubova. Tu je Antonio Dodlek koji je igrao u Međimurju drugu ligu, igrao je za Slovensku Muru drugu ligu. Pa su stigli ti mladi Jan Šimunić koji je sa 16 godina igrao treću ligu za Međimurje kada su ulazili gore. Pa Patrik Kirić isto, mladi napadač iz Nedelišća je stigao. Tako da. A ima i od prije Tomislav Medved koji je tu top igrač za treću ligu, Mezga, Brezovec. Stvarno imaju jako... jako dobra ekipa. Dakle, očekujemo te dvije ekipe, Mladost Ždralovi i Polet će se boriti za sami vrh. Može li se tu priključiti još neki klub? Pa uvijek su tu neugodni, tu Bjelovar, isto gradski klub, koji vjerujem da ima jako dobru ekipu. Tu je Radni Križevci koji su prošlu godinu osvojili treće mjesto. Tehničar se pojačao, evo stigao je Hrvoje Džijan iz Međimurja. Bivši mladi reprezentativac, stigao je Ante Mrmić, isto sin od proslavljenog Marijana Mrmića. Tako da svi ulažu u svoju ekipu, barem iz tog gornjeg doma. Rudar isto ima dobru ekipu, pojačali su se. Tako da, vrlo zanimljiva sezona je i u trećoj ligi. Prošle sezone su tu Podravina i Graničar se pokazali kao neko ko je bio pri samom dnu. Mogu li oni promijeniti te trendove i ko bi tu mogao biti u problemima i boriti se za opstanak u tom natjecanju? Evo, za Podravinu, koliko vidim, stigli su ti mladi juniori iz Varaždina. Tu je i trener Kristić, mislim da je ostao. Tako da on je to čak i posložio, šteta što je došla korona, pa da baš vidimo kako izgledaju ti klinci. A ta borba za ostanak, ja mislim da će ostati na istim klubovima, možda tu Podravina neće, pa će biti Papuk, ali vjerujem da će biti slična tablica kak je bila sad nakon 16 kola.
Možemo onda prije nego se još dotaknemo malo međužupanijskih liga i još nižih natjecanja ispod 3. HNL Sjever prokomentirati ove promjene u sustavu natjecanja koje nam slijede. To smo sa svim kolegama sa malo o toj jedinstvenoj 3. ligi popričao. Što misliš o tom natjecanju kao jedinstvenom? Pa što se tiče hrvatskog nogometa i poboljšanja hrvatskog nogometa, mislim da je jedinstvena 3. liga odlična. Sad koliko bude tu klubova, koji klubovi budu igrali, ali mislim da je to za napredak našeg nogometa odlična stvar. Mada i sad u 3. ligama ima puno igrača za 2. ligu pa za 1. ali sa jedinstvenom 3. ligom bi hrvatski nogomet samo mogao dobiti. Znači tu sa područja Sjevera u mladosti Polet bi svakako bili tu kandidati za tu ligu, ukoliko u međuvremenu neko od njih ne ode u 2. ligu. Ma da, ukoliko, pa mislim da bi, mada Polet za 2. ligu, oni bi htjeli igrati to na svom stadionu i oni ako će kad igrati 2. ligu, vjerujem da će igrati onda na svom stadionu. Mm-hmm. Tu će se isto sad uložiti i ulaže se stalno u terene i u sjedalice. I za vrijeme pauze oni su stalno ulagali u svoju infrastrukturu. Nismo se još dotaknuli navijačkog Varteksa koji je prošle sezone završio peti. Oni isto dosta rade po pitanju tog rada prema infrastrukturi koja bi bila za školu nogometa. Koliko uspijevaju, ipak to su velika ulaganja, kako se oni drže. Da, njih smo zaboravili, nažalost, ali tu su, pa oni stalno isto ulažu od onog Jalkovca za onog terena. Su došli na, imaju svoj kamp, kako se to naziva, imaju umjetnu travu. Tako da stvarno svaka čast ljudima iz kluba i navijačima njihovima. A što se tiče igračkog kadra, isto je promijenjen. Otišli su neki igrači, došao im je Golubar, isto nekad prvoligaški igrač. Došli ste neki mladi iz škole nogometa, trener Orehovec, tako da uvijek će biti neugodnije za sve, a sad da li će to oni biti među prve 3 ekipe ili u Gornjem domu, ali vjerujem da će težiti Gornjem domu da igraju taj play out. Tako da, to je isto zanimljivost u 3. HNL Sjever, ima 12 klubova, igra se 2 kruga, onda se razdvajaju na kako je nekad bilo Liga za prvaka, Liga za ostanak. Šteta što to opet ponavljam da nismo doživjeli. Bilo bi vrlo zanimljivo gledati najbolje i najslabije ekipe kako igraju međusobno. Pa da, to je zapravo i završetak prve lige pokazuje koliko zanimanje generiraju utakmice klubova koji se između sebe bore za konkretnu poziciju, tako da moguće da bi takav način natjecanja bio zanimljiv. Pa zapravo i tipa belgijsko prvenstvo gdje se stalno igraju neki playoff i non stop, jednostavno sustav natjecanja ti ne dopušta da budeš sad se 7. opustiš se i možeš raditi, ne, nego uvijek ti to 7. mjesto nudi da se nešto razigravaš ili za više ili za niže, na primjer, jel, uzeo sam 7. Da, pa to je najbolje i uvijek su svi ti klubovi onda napeti do posljednjeg kola se ne zna, mislim tako je trebalo biti, ne znamo kako bude jer nismo doživjeli niti prošlu sezonu do kraja, ali vjerujem da će biti tako da ono. Da. U tom međužupanijskom rangu postoje li neki ambiciozni klubovi koji bi htjeli se domoći 3. ligaškog statusa? Ja sam osobno najviše upoznat međužupanijskom Čakovec-Varaždin, ali tu smo sad vidjeli da i Ivančica je dala za 3. ligu i Nedelišće, ali na kraju su odustali, tako da tu za Čakovec-Varaždin trenutno nema kluba koji bi išao u 3. ligu. Kako sada izgleda. Kakav nogomet gledamo u toj međužupanijskoj ligi? Pa međužupanijska nije kao što je bila pred par godina, jer puno igrača tu sa sjevernog područja odlazi u Austriju igrati. Tako da to je isto veliki problem, da najbolji ne igraju tu. Većina tih igrača bi mogla igrati tu 4. ligu našu, ali sad se i to vjerojatno mijenja s koronom, jer po transferima se vidi da dolaze ti igrači iz Austrije, da se vraćaju tu u svoje klubove, u neki drugi klub, ali da se vraćaju. Ali međužupanijska stvarno svakog vikenda ponudi par odličnih utakmica, pogotovo kad su to susreti između međimurskih
međusobno kad igraju međimurski klubovi i varaždinski. To je pod međimurskima, tu je stvarno puno gledatelja. To kad igraju primjerice Nedelišće, Međimurec, to su klubovi iz iste iz iste općine, pa ti dođe 500-600 gledatelja. Stvarno je užitak. Nekad većinom je i ljepše gledati te utakmice Nedelišće, Međimurec, na primjer, nego kad igraju Manchester i Chelsea u istom terminu. Tako da, ono, to je baš praznik nogometa onda. Pa to je nedavno polufinale kupa se igralo kod nas. Igrali su županijski prvoligaš Bratstvo Jurovec i Rudar Mursko Središće, trećeligaš, i bilo je 1000 gledatelja. Tako da to ne mogu niti neki prvoligaški klubovi. Apsolutno, mi smo baš komentirali i same ove kvalifikacije koje su igrane između trećeligaških klubova. U isto vrijeme su recimo Rijeka i Inter igrali i puno veći, odnosno Inter Rijeka je puno veće zanimanje izazvalo ove drugoligaše. A to je guž gledati te, barem meni, te slabije rangirane klubove kad se bore. Pa da, posebno lokalni neki domaći klub gdje poznaju se ljudi i to, da, to je neka osnova gdje pratimo nogomet. Dolaze cijele obitelji. Dobro, rekli ste Međimurska sportska mreža, pratite i ostale sportove. Kako je stanje s ostalim sportovima u Međimurju, koliko je korona utjecala na sve, kako se radi? Pa sigurno da je jako teška situacija u svim klubovima, čak je i županija u 6. mjesecu stopirala sve novce koji su išli prema sportskim udrugama. Tako da svi imaju iste probleme, malo se ulagalo u te druge sporta, je nogomet uvijek ono najviše publike i to, pa ulaže privatni novac se ulaže, ali u ostale klubove ne tako kao u nogomet i sigurno da su u velikim problemima. Dobro Nikola, eto, prošli smo kroz cijeli planirani razgovor. U planu je, već rekao sam i s drugim kolegama, da nakon što malo se ta natjecanja zahuktaju, napravimo još jedan ovakav razgovor gdje bi prokomentirali kako je ko krenuo, jesu li se neke ambicije promijenile, ostale iste, tako da nadam se da ćemo se opet čuti, da ćemo prokomentirati takve stvari. Može, naravno, ja sam uvijek tu i htio bih vam se zahvaliti na pozivu i pohvaliti vaš rad, jer stvarno je trebalo nešto na državnoj razini da se ljudi upoznaju sa nižim ligama iz cijele Hrvatske, tako da svaka čast. Eto, hvala vam lijepo i dragi gledatelji, time završavamo naš pregled niželigaških natjecanja. Ovo je bio zadnji dio. Do idućeg ovakvog susreta. Hvala i doviđenja.